Brisel je pozdravio formiranje nove vlade u Srbiji. Visoki predstavnik Evropske unije Havijer Solana veruje da će saradnja sa Beogradom ići uzlaznom linijom, dok u komisiji očekuju prve konkretne korake srpskih vlasti. Opširnije u izveštaju Elvira Bucala. Puna podrška novoj vladi u Srbiji i očekivanje da će komunikacija Beograda sa Briselom da dobije na širini i dubini. U najkraćem je sažetak prvih reakcija iz Centra evropskih institucija na formiranje vlade u Beogradu. Tako visoki predstavnik Evropske unije Havijer Solana kaže. Poslao sam veoma jasnu poruku vladi, poruku čestitanja i nade da će saradnja nove vlade i Evropske unije biti izvanredna. To je moja poruka i u tom cilju učinit ću sve što bude u mojoj moći. Vjerujem da se sa novom vladom otvorila nova mogućnost, ne samo da Srbija napreduje, već i da se približava Evropskoj uniji. Zaista se nadam da će to i biti slučaj. Upitan kako sada sa novom vladom Srbije vidi realizaciju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, Solana iskazuje jasan optimizam. Od trenutka kada smo potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Srbijom, bio je određen period bez vlade. Sada je tu vlada sa veoma važnom podrškom parlamenta i zato se nadam da će rasti i produbljivati se, i to brzo, saradnja Srbije sa Evropskom unijom. Ona želi da prognozira da li će do kraja godine zemlja dobiti status kandidata. Umjesto datuma, poručuje Solana, važniji su rezultati i zajednički rad. U Evropskoj komisiji također pozdravljaju formiranje nove srpske vlade, a portparol Evropske komisije, Amadeu dio, ukazuje da Brisel sada čeka i konkretna djela. U suštini sretni smo prije svega zbog činjenice da je vlada formirana znatno prije konačnog roka. Očekujemo mnogo od te nove vlade, ali prije svega željeli bismo da vidimo prve odluke, da se prva pozitivna obećanja za koja čujemo preko medija pretvore u stvarne akcije. Sa nadom očekujemo saradnju sa novom vladom u Srbiji, koja je jasno naglasila da su joj evropske perspektive u vrhu prioriteta. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvira Bucala.